Kao što smo najavili, gost u studiju RTL-a danas je ministar rada i mirovinskog sustava Mirando Mrsić. Dobro večer. Dobro večer. Dobrodošli. Evo, gospodine Mrsiću, vidjeli ste da su građani optimistični, baš kao i vi. Zašto mislite da se neće ostvariti crne prognoze vezane uz zapravo novu recesiju i povećanja broja nezaposlenosti velikog? Pa broj nezaposlenih je vezan jasno uz rast ili pad bruto nacionalnog dohotka. Po nekim predviđanjima nekih analitičara nas očekuje negdje u sljedećoj godini dana 50.000 nezaposlenih i morate biti na to spremni. Da li će biti nešto više, nešto manje, je što se tiče samog mjera i onoga što mi planiramo je sasvim svejedno. Dakle, mi želimo našim mjerama potaknuti posebno ovu skupinu mladih, gdje mi imamo 127.000 mladih koji su tu u tržištu rada, ali nisu ušli, jednostavno nemaju mogućnost da steknu tu godinu dana radnog iskustva, da onda nakon toga steknu znanja i vještine i krenu u posao. Dakle, tim mjerama kojima ćemo gurnuti, da tako kažem, u tržište rada, ćemo i taj dio nezaposlenih na neki način smanjiti i tu brojku optimizirati, ali ja se ne bojim brojke. Brojke su tu, kao što smo danas rekli, ovo je zadnja konferencija za štampu koja će govoriti o broju nezaposlenih, oni će se vidjeti na webu, a naša je zadaća da ta brojka s vremenom bude manja, ali jasno, ovo jako će ovisiti i o gospodarskom trenutku Hrvatske. Dobro, to je jako lijepo što ćemo znati taj broj, prije smo morali čeprkati i tražiti ga. Kada se taj rast nezaposlenosti prvo, a onda i samo nezaposlenost smanjuje u Hrvatskoj? Pa kada govorimo o samom rastu nezaposlenosti, ona je jasno vezana uz ono što se dešava u gospodarstvu. Kada krene gospodarstvo, a ja se nadam da će to biti relativno brzo, tada ipak rast zaposlenosti treba vremena da ga vidite. Jer u tom trenutku kada poraste bruto nacionalni dohodak, kad krene naše gospodarstvo, onda se broj radnika ne raste tako brzo, nego tek otprilike nakon 2 do 3 mjeseca. Dakle, ja računam da bi do kraja godine mi ovu brojku koja će sada ići prema gore polako počeli smanjivati, a pravi efekat mjera, a to znači da ćemo imati mjere prema ljudima koji su dugo na burzi, znate, neko ko je 10 godina na burzi rada, de facto već i zaboravio kako treba i kako je to biti zaposlen. Dakle, želimo i tu skupinu ljudi pokrenuti prema radu, omogućiti ljudima rad od kuće, omogućiti recimo rad na 4 sata, znači sve mjere koje možemo upotrebiti. Znači, to bi bilo za 2 godine konkretno. Pa, mislimo da ćemo za 2 godine imati prave efekte samih mjera, jer ovo su mjere koje djeluju dugoročno, znači nema brzih stvari, ne možete brze stvari. Jedna od njih je smanjivanje cijene rada za 10%, rekli ste prema vašoj računici, događa se 5% zapravo povećanje zaposlenosti na broj koji mi danas imamo, to bi bilo nekih 70.000 radnih mjesta. Znači li to da obećavate novih 70.000 radnih mjesta samo po toj osnovi? To je kalkulacija koju smo mi u Ministarstvu rada zajedno sa kolegama iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje napravili. Jasno, uz to treba suradnja sa svim drugima, znači sa svim drugim ministarstvima, i to je nešto što je i ova vlada obećala, da će pojeftiniti cijenu rada, jer pojeftinjenje cijene rada omogućava otvaranje novih radnih mjesta, jer će poslodavci se rađe i brže odlučiti na otvaranje novog radnog mjesta. Hoćete li na kraju svog mandata, bude li on 4 godine, dovesti nulu s nulom onih 150.000 izgubljenih radnih mjesta, ili mislite da će biti još više? Naš rad će biti mjerljiv. Mi smo od početka rekli da će se naš rad vidjeti i mjeriti. Znači, nakon što smo postavili ciljeve ispred sebe, svi će moći vidjeti da li smo uspjeli ili nismo. Nula s nulom ili više od toga? Pa nadamo se više od toga. Hvala vam, gospodine Mrsić. Hvala vam.